ja lično mislim, zaista, da je bošnjački član, član predsjedništva iz reda bošnjačkog naroda, mnogo važniji za budućnost Bosne, taj izbor, nego bilo kod drugi. Jer Bošnjaci zaista odlučuju najviše o sudbini Bosne i Hercegovine, jer ih ima najviše, imaju najveću odgovornost za tu Bosnu i Hercegovinu. Ono što smo do sada vidjeli, bili su glasovi podjele i produbljivanja nepovjerenja. I vrijeme za nešto drugačije. Za razgovor, ako može. Za promociju Bosne i Hercegovine, a ne stranke. I za promociju vrijednosti i prava građana. Ako može razgovor, može. Ako ne, postoji sud, postoji diplomatija, postoji sve ostalo. E sada, ko će biti član predsjedništva iz reda bošnjačkog naroda je izuzetno važna odluka. Najvažnija odluka koju ćemo imati vjerovatno u sljedećih 10-15 godina. Hvala.